Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. Dok europski čelnici mudruju kako zaustaviti energetsku krizu, građani su u strahu od predstojeće zime. Europa je tijekom povijesti svoj napredak temeljila na jeftinoj ruskoj energiji, poneprije prirodnome plinu. Prekidanje svake ovisnosti teško je, nerijetko i bolno. Kako izbjeći zamku moguće nove ovisnosti o američkome LNG-u? Ima li Unija viziju kako pronaći nove izvore energije unutar svojih granica? Za sada se racionalizira potrošnja, imamo nove dobavne pravce, skladišta se pune. Kada se temperature spuste, vidjet ćemo kako smo se pripremili. Gosti večerašnjeg Otvorenog su Ivo Milatić, državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja. Profesor dr. Igor Dekanić, energetski stručnjak. Dobro večer. Profesor dr. Mladen Vedriš, Visoko učilište Efektus. Dobro večer. Te Dalibor Pudić, predsjednik Hrvatske stručne udruge za plin. Dobro večer. Gospodine Milatiću, krenimo prvo od vlastitog dvorišta. Kolika je razina pripremljenosti Hrvatske za predstojeću zimu u ovom energetskom kriznom trenutku? Eto, u tom kontekstu mogu li ipak zbog nečega građani, naravno i gospodarstvo, strahovati? Nema nikakve, uopće, nikakvog razloga za strah. Mi smo se pripremili, kao što znate, već tamo negdje u veljači krizni tim je proglasio rano upozorenje i napravio sve da se skladište, pozorno skladište plina u okolima napuni. Ono je praktično drugi tjedan 100% zapunjeno, što je jasno za sve one nevjerne tome ipak činjenica koja se dogodila. Da nije bilo intervencije države i jasnog stajanja države iza HEP-a u smislu kreditnih jamstava, jasno se to ne bi bilo dogodilo. I to je dobro. Što se tiče LNG terminala, on radi u punom svome kapacitetu, ali 2,9 milijardi godišnje, znači on praktično radi kontinuirano, domaća proizvodnja radi normalno. Donijeli smo odluku vlade u kojoj smo cijeli domaći plin praktično odlukom vlade usmjerili prema HEP-u i to po cijenu 41 euro za energiju, koji će evo ovih dana se polako s odlukama i usmjeravati u pravcu onih subjekata i entiteta koji su u samoj odluci vlade i predviđeni. Znači, kad je u pitanju plin, mislim da tu nemamo nikakvog razloga za nikakvu zabrinutost. Što se tiče cijena energenata, one su stabilne za kućanstvo. Što se tiče poduzetništva, javnih ustanova, tu smo rekli napraviti nešto sa ovim plinom koji je iz INE, a što se tiče generalno poduzetništva, tu ćemo pratiti sve ono što Europa radi. Evo, čekamo sutra šta će komisija reći. Ministri su bili na formalnim i neformalnim sastancima. Ovaj tjedan je i Europsko vijeće. Činjenica je da je Europa u konačnici puna plina i da plina ima, da su se skladišta napunila, da nema nigdje nestašice plina. Samo je pitanje po kojim cijenama. Ali da cijene divljaju i da to jednostavno tu se nešto treba napraviti. Gospodine Vedriš, je li vlada uistinu napravila sve da nam omogući miran san tijekom ove zime, pogotovo gospodarstvenicima? Pa mislim, količinski zaista je. Očigledno ovo što čujemo i što je već više puta ponovljeno, neće biti nestašica. Ostaje ključno pitanje po kojoj će cijeni biti, ne samo za građane, nego za biznis, za poslovni sektor, jer ne zaboravimo, svi ti ljudi negdje rade, imaju radna mjesta, ta radna mjesta moraju ostati sigurna, tvrtke moraju ostati konkurentne i glavno pitanje će biti pod jedan, na koji način će poslovni sektor biti praćen, a pod dva, kako će te cijene energetike imati implikacije, učinke na sve ostale cijene. Na razinu cijena ne zaboravimo da današnji val inflacije koji je veliki, prvenstveno je baziran ne na većoj emisiji novca koja je bila u pandemiji i krizi, nego dominantno na porastim cijenama energetike. E to je pravo pitanje što su izvedeni učinci. Jasno, gospodine Dekaniću, ispravite me ako griješim, ali čini mi se da je prošle godine Hrvatska potrošila oko 2,5 milijarde kubika plina. Očekujete li toliku potrošnju i ove godine? Evo, stalno se poziva na racionalizaciju. Hoćemo li imati ipak te 2,5 milijarde prostornih metara plina? Nešto više od 2,5 milijarde, ja mislim 2 milijarde i 900 otprilike ukupna potrošnja.
tako da nešto je bilo više. Međutim, kad se uzme u obzir, ako će se doista skladište napuniti do puno kapaciteta, ako se uzme zimska potrošnja i ako se uzme koliki je kapacitet skladišta i kolika je domaća proizvodnja i ove sve odluke koje je vlada predložila, vjerojatno hoće. I mislim, ako neće biti neka ekstremno niska zima, pretpostavljam da će opskrba biti dovoljna. Drugo je pitanje cijena. Međutim, ako se ova kriza usporedi sa jedino s čim se može usporediti, a to je ona naftna kriza 73. 74. i tada je glavni cilj svih nositelja politike bio osiguranje opskrbe, a za cijene se je pitalo tek kasnije. Jasno, evo, spominjali ste kakva će biti zima. Danas sam naišao naime na podatak da je ravnatelj Centra za klimatska istraživanja za praćenje klime Kopernikus rekao da bi ova zima mogla ipak biti nešto blaža nego prošla, i to zahvaljujući globalnom vremenskom fenomenu koji se zove La Niña. Pa ajdemo vjerovati zato, jer kao nikad prije važne su nam ti temperatura ta na termometrima. Postojala su i mišljenja, recimo, akademik Par, hrvatski akademik Par je upravo rekao da prve zime u globalnom zatopljenju, odnosno prve klime, će biti sa ekstremima. Prema tome, ipak je klimatologija još znanost sa velikim stupnjem neizvjesnosti, ja bih to tako rekao. Kad govorimo o racionalizaciji potrošnje plina, možemo li tu potrošnju racionalizirati, koliko bi zapravo trebali postići postotak? Cilj Europske unije je bio da se smanji ta potrošnja za 15% kako bi se ipak sa bile dostatne količine plina, bez obzira što su se osigurali alternativni dobavni pravci putem LNG terminala. Hrvatska je to postigla. Taj teret je podnijela Petrokemija, jer zbog visokih cijena plina nije praktički niti koristila, nije radila u tom periodu. Dakle, mi u ovoj godini do sada u odnosu na prethodnu godinu imamo tih nekakvih 15% manju potrošnju, što se i pokazalo. Međutim, cilj je da se uštedi praktički i kod kućanstava, kod ugrijanju. Te uštede neće biti tako velike ukoliko cijene su, da tako kažem, s obzirom na potpore vlade, cijene su još prilično niske ostale. Mi imamo potporu vlade od 1 kunu po jednom kubiku plina. To je nekakvih 20% ako gledamo s te strane. S druge strane, i cijena u javnoj usluzi je značajno niža bila od tržišnih cijena, tako da građani imaju prilično niske cijene u odnosu na tržišne cijene energenata. Međutim, one, kao što ste i vidjeli, samo u zadnjih 3-4 mjeseca, one su značajno varirale od nekakvih čak 80 eura po megavat satu do 300 eura po megavat satu. Dakle, to su značajne oscilacije i one svakako ovise o trenutnim okolnostima. Da li je, evo, sad je trenutno toplije vrijeme, pa su te cijene, manja je potražnja, pa su te cijene. Ako se ne varam, u kolovozu je bilo negdje oko 300 eura po megavat satu. Možemo li očekivati neku daljnju stabilizaciju cijena? I zapravo se tu postavlja pravo pitanje, mogu li se ikad cijene vratiti na nekadašnje ili će to ipak ostati na nekoj određenoj višoj razini? Pa gledajte, cijene, ako uzmemo početak 2021. godine, su znale biti 13 eura po megavat satu. Ako sporedimo s ovih 300, onda vidimo koliko su te cijene otišle gore. Ja sumnjam da se mogu vratiti na početne razine s obzirom na inflaciju koja se desila i umanjenje vrijednosti novca u tom periodu. Međutim, one također nemoguće je da ostanu na ovim razinama. Ja pretpostavljam da će se stabilizacijom i alternativnim dobavnim pravcima ipak to morati stabilizirati na bar nekakvih ispod 100 eura po megavat satu. Gospodine Milatiću, spominjali ste na početku emisije
Okoli, dakle to skladište plina napunjeno je na 98%. Koliko ono imamo plina u okolju? 430 milijuna kubičnih metara plina, odnosno 43 milijuna megavat sati, što je kad znate da cijelo hrvatsko kućanstvo potroši, ako je malo i hladnija zima, negdje oko 650 milijuna kubičnih metara. Znači da je to jedna značajna količina. I to ćemo potrošiti otprilike za 40-ak dana, je li to točan podatak? Ne, to da ne bi o tome sada, se govori. Da ne bi sada neko mislio da je to skladište iz kojeg se sada izvlači i troši odjedanput. To je prvenstveno skladište koje nama održava stabilnost plinskog sustava, jer bez tog skladišta mi bismo imali ozbiljnih problema, ovo što je profesor Dekanić rekao, da ne daj Bože za zimi žešće i kad vi trebate jednostavno velike količine upucati u sustav, ako vi nemate backup ili skladište, a to je Okoli, onda imate problem. Znači, ono se jednostavno, ono ima svoj period punjenja, punjenje je počelo tamo negdje u 6. mjesecu i evo sada završava, isto tako će imati pražnjenje koje će tamo završiti negdje u veljači i to je to. Gospodine Vedriše, stalno se mogu čuti upozorenja da će nam evo ova zima biti jako teška, ali neki idu i zimu dalje, pa govore da će sljedeća zima biti još teža energetski. Zašto bi bila još teža energetski? Pa zar se nećemo u tih godinu dana uspjeti konsolidirati, doći sebi? Pa evo, vremenske prognoze obično važe na 7 dana. Ja bih rekao da ekonomske prognoze u današnjem vremenu šta 3 mjeseca prelazi su dosta upitne i često se mijenjaju. Tako da futuristički govoriti što će biti iduća zima, mislim da je više neka spekulativna procjena nego neka realnost. Za nas je uvijek ključno što će biti u geopolitičkom smislu. Ukoliko se ova ratna drama, agresija zaustavi, stvari će se vratiti relativno u normalu. Što se tiče cijena, one sigurno su jednim dijelom špekulativne, jednim dijelom, kolega je dobro rekao, inflacija je učinila svoje, s trećim dijelom logistički pravci koji su suženi. Znači, međutim, u roku iduće 2 godine stvari će se logistički razvijati. Imate Španjolsku koja je izuzetno zainteresirana pojačati ulaz alžirskog plina i to će se sigurno dogoditi. S druge strane, Njemci su nagovijestili izgradnju 4 LNG terminala, možda neće sva 4 realizirati, ali 2-3 hoće. Znači, ulaz će se s jedne strane povećati, a s druge strane ipak će doći do transformacije u potrošnji. Doći će do ušteda koje su bazirane upravo na ovim ekstremno visokim cijenama. Vi ste imali obnovljive izvore energije gdje je 70-80 eura bilo izuzetno skupo. Ne? Danas kod struje je to izuzetno povoljna cijena. Tako da čitava fronta će se pomaknuti. Samo ostaje pitanje kako preživjeti. Vraćam se na ovo prvo što sam rekao. Mi se sad bavimo energentima u direktnom smislu. Mm-hmm. To znači plin, struja, benzin na pumpi, ali ostaje ta druga nota, a to je implikacija, udar na sve cijene, na standard življenja i to je nešto o čemu se mora voditi računa. Jasno. Evo, sve se više govori da zapravo trebamo povećati sami svoje te neke rezerve, razviti ih. Naišao sam na podatak da je u posljednjih 10 godina Hrvatska godišnje gubila zapravo po 10% proizvodnje svoga plina. Ne znam je li to točno, ispravite me gospodine Dekaniću. A sad trebamo preokrenuti taj trend. Na kojim temeljima? Kako? Ako ste spomenuli gubitak, to je vjerojatno prirodni pad proizvodnje. Na to ste mislili. Jer da kako, ležišta se iscrpljuju. Od početka se znalo da sjeverni Jadran za 20 godina ili 15 ili 20 godina će počet padat proizvodnja i da će se iscrpiti. Dakle, drugim riječima, ležišta se iscrpljuju, treba s jedne strane pojačati domaća istraživanja, ali opet moramo biti svjesni da pozitivna bušotina danas neće značiti prirodni plin ni ove zime ni sljedeće, nego tek za 4 ili 5 godina kad se cijeli sustav izgradi. Međutim, s druge strane, i ta promjena strukture prema obnovljivim izvorima energije koji Hrvatska ima, sve to zahtijeva dosta investicija, ulaganja i vremena za razvoj. Jedan od vrlo perspektivnih izvora uz solarne i vjetroelektrane, geotermalna energija. Geotermalna energija također zahtijeva razdoblje istraživanja, razdoblje investiranja, privođenja proizvodnji. Vjerojatno će nešto trebati i
pojednostavniti regulatorni mehanizam, ali opet sve kad vidi, sve s čime vi, da tako kažem, dirate zemljinu koru, ne može biti niti rađeno bez ikakvih zakona ili na prečac. Dakle, drugim riječima, mora se pojačati učinkovitost regulatornog sustava, ali ne ga smanjiti, jer razine su i javnost kaže ne treba nam ovo, ne treba ono. U ovom času Hrvatska nema porez na solar, ali jednog dana će morati opet uvesti porez na solar, jer nema proizvoda na koji nema fiskalni utjecaj države i koji je bez fiskusa. Ma, što se tiče ugljikovodika, točno bi bilo da opadamo da nije od 2013. a posebno 2016. pa dalje su napravljeni ozbiljni koraci u tom pravcu. Zakon se tri puta mijenjao, dorađivao. Mi danas imamo dosta aktivnih ugovora i istraživanja i sve prognoze su da ćemo mi 2024. proizvoditi oko 1.200.000.000 kubika plina godišnje, što znači da se dogodilo ovo što je profesor Dekanić rekao i da se ništa nije poduzimalo. Mi bi recimo 2024. možda imali 300-400 milijuna kubika. Znači, nije to točno da se nije ništa napravilo. Napravilo se. To što se neko vrijeme spavalo, to nije stvarno krimen ove vlade i ove administracije i ovoga premijera. Mi smo učinili sve da se to dogodi i plus jasno sa LNG terminalom kojega smo napravili tada kada su neki se smijali, kada su neki tražili u Saboru da se ugovori o eksploataciji ugljikovodika uopće ukinu, da to ne treba, da idemo sad svi u zeleno. Jednostavno, paralelno radimo na dva kolosjeka kao vlada. Znači, radimo prema obnovljivim izvorima, maksimalno solarizacija Hrvatske će biti nešto što će se iduće dvije godine dogoditi, ali nećemo ugljikovodični dio zapustiti. LNG terminal treba dignuti 24. na dupli kapacitet od 6 milijardi, postati ozbiljan faktor na ovom dijelu Europa, a to već jesmo. A u slučaju, ako uđemo u stvarno gadnu krizu, možemo li mi otkazati već ove zakupljene kapacitete LNG terminala i sav taj plin preusmjeravati isključivo u Hrvatsku? Uvijek je bilo u narodu uzdaj se u use i u svoje kljuse. Što znači, ako nešto imaš u svojoj zemlji, onda to imaš. Sukladno pozitivnim hrvatskim i europskim propisima, to što se zna, što su to ugovor o solidarnosti, što je to ispomoć, što je to... Ne može nas niko tužiti zbog toga? Ne, nije pitanje, ne može nas niko tužiti ako se držite propisa. Dobro. Znači, mi ne možemo pored 800 milijuna kubika što proizvodimo u svojoj vlastitoj zemlji, 400 milijuna kubika što smo stavili u skladište i 2 milijarde i 900 što ćemo proći preko terminala, ostati bez plina. Dajte, molim vas, kako možemo mi ostati bez plina? Ajde, gospode, evo, prije nego malo proširimo kontekst ove priče i pređemo i u evropsko dvorište, zanimljiv je podatak da Hrvatska zapravo dobiva i svoj prvi LNG brod. Što će on zapravo značiti u kontekstu opskrbe plina? Kako mislite LNG brod? Pa Jadroplov je navodno dobio nekakav kredit za kupovinu. Mislite za bunkering stanicu? Pa, ne, to su brodovi, to smo ovako, da bi graditeljstvo shvatilo, to su kao benzinske postaje za LNG. Aha. To su bunkering stanice koje će se graditi po Hrvatskoj. Mi smo planirali prvu bunkering stanicu napraviti u Rijeci. Tu se sada dogodio jedan problem da je ta stanica, taj dio otišao po zaštitu kulturnih spomenika, pa je to nemoguće. Evo sada će ovih dana na vladu ići zakon koji će omogućiti da se naprave lokacije u Republici Hrvatskoj za bunkering stanice koje će prvenstveno puniti LNG-on kruzere. Recimo, Gaženica je jedna koja je vrlo izvjesna među prvima koja će biti. Evo, jučer sam bio u Zadru, 5 kruzera je u Zadru. Logično je da su naše luke, Dubrovnik, Split, Zadar, Rijeka, da su to potencijalno bitne teme za bunkering stanice. Jasno je za pretakanje u kamione. Vi danas, Mađarska i ovaj dio Europe, ide u Nizozemsku pretakati LNG. To se već događa u Omišlju. Vi možete pretočiti LNG u kamione i u ostale situacije. Jasno da je to jako bitno da se LNG kao jedno tranzitno gorivo koje ipak emitira manje CO2 može koristiti ne samo na način da se regasificira u mrežu, nego da se koristi kao pravo gorivo. Hvala za sada. Šef evropske diplomacije Josep Borrell poznat je kao poprilično izravan političar koji se ne libi upozoriti na geopolitičke slabosti Europske unije.
Evo njegove najnovije analize stanja s pogledom na budućnost i to sve u dvije minute. Mislim da se mi Europljani suočavamo sa situacijom u kojoj trpimo posljedice procesa koji traje godinama i u kojem smo razdvojili izvore našeg prosperiteta od izvora naše sigurnosti. Naš prosperitet temeljio se na jeftinoj energiji iz Rusije. Ruski plin, jeftin i navodno pristupačan, siguran i stabilan izvor. Dokazalo se da to nije tako. I pristup velikom kineskom tržištu za izvoz i uvoz, za tehnološke transfere, za ulaganja, za jeftinu robu. Dakle, naš se prosperitet temeljio na energiji i tržištu Kine i Rusije. Jasno je da danas moramo pronaći nove načine dobave energije unutar Europske unije, u najvećoj mogućoj mjeri, jer ne bismo trebali jednu ovisnost zamijeniti drugom. Najbolja je ona energija koju proizvedete kod kuće. To će rezultirati snažnim restrukturiranjem našeg gospodarstva, to je sigurno. S druge strane, svoju smo sigurnost prepustili u ruke Sjedinjenim Državama. Sretni smo što uvozimo puno ukapljenog prirodnog plina LNG iz Sjedinjenih Država po visokoj cijeni i usput rečeno zamjenjujemo ruski plin američkim i norveškim plinom ili azerbajdžanskim plinom, doduše iz Azerbajdžana dolazi mala količina. No što bi se dogodilo sutra kada bi Sjedinjene Države s novim predsjednikom odlučile da neće biti u tako prijateljskom odnosu s Europljanima? Zašto ne? Možete zamisliti situaciju u kojoj bi naša ključna ovisnost o LNG-u koji dolazi iz Sjedinjenih Država također mogla upasti u krizu. U našim se zemljama događa radikalna promjena, radikalna desnica jača u našim demokracijama. Demokratski je to izbor ljudi, to nije nametanje bilo koje sile. Ljudi su ti koji daju svoj glas ovome ili onome. Neću nikoga okrivljavati, ali imate na umu to o čemu govorim. Radikalna desnica ima sve veći utjecaj u europskoj politici. Gospodine Vedriš, koliko je Borrell dobro opisao našu europsku realnost, je li pogodio bit? Pogodio je bit, naravno moglo bi se nešto više govoriti o uzrocima. To je prvenstveno bila Njemačka koja je vodila tu politiku snažnog razvoja industrije, izvoza proizvoda upravo u Kinu, jačanja odnosa, bazirala je na ruskoj energetici taj ulaz. I naravno da smo se jedno jutro probudili ne baš u ugodnim okolnostima. Međutim, sigurno je da Amerika je priskočila, ali na tržišnim osnovama. Ono što ostaje iduće dvije godine obaviti, to je vidjeti diverzifikaciju pravaca, znači gdje se plin može kupovati. U onom času, naravno, kad cijene padnu i politika američkih izvoznika će se opet okrenuti jednom dijelom prema Aziji, jer Azija je bila glavni kupac i dio ovoga zaokreta je nastupila sa tih tržišta. Suština je što smo mi ovdje sami govorili, ali što je rečeno, u dvije točke. Jedno je povećati proizvodnju unutar europskog kontinenta od klasičnoga do, znači plin je još uvijek tranzicijsko gorivo, iduća 2-3 desetljeća bit će, do drugih izvora energije. Drugo je racionalizirati potrošnju, znači novim tehnologijama, što znači nova ulaganja i onda ovi 750 milijardi koje je Europa uložila za oporavak, zaista značajnim dijelom moraju biti tehnologija, inovacije, zelena energija. Drugoga tu puta nema. Ostaje samo pitanje brzine. Međutim, vidjeli smo mi da u krizi cjepiva koja su se proizvodila i razvijala prije 10 godina su godinu i pol dana izašla van na tržište. Prema tome i ova energetska transformacija, štednja, drugi izvori, potrošnja na jedan racionalniji način isto mora od dvije godine biti riješena. Dakle, ako ostvarimo sve to što profesor Vedriš spominje, ne moramo se brinuti da će nas Amerika ucjenjivati sa svojim LNG-om i da ćemo postati ovisnici. Pa gledajte, s jedne strane Amerika ima svoju potrošnju plina, gotovo koliko i proizvodnju. Cijene su na tržištu takve zato što je došlo do poremećaja u potražnji, da tako kažem, došlo do veće potražnje, odnosno Rusija će vjerojatno svoj plin usmjeriti prema Indiji, prema drugim državama, dakle koje su možda u ovom slučaju njima prijateljskije. S druge strane, imamo situaciju da će Amerika dostavljati Europi. Međutim, također nije Europa spremna dugoročno plaćati ovu cijenu plina i pretpostavljam da će u nekakvom kraćem razdoblju doći do nekakve
možda zajedničke nabave, jer Europa je dobar kupac, veliki je kupac plina, treba ogromnu količinu plina i ako budu radili dugoročne nekakve ugovore, srednjeročne ugovore, da će te cijene plina biti po značajno nižim cijenama nego koje su danas. A s druge strane, mi smo u zadnjih godinu dana, u odnosu na prethodnu godinu, imali povećanu dobavu plina preko LNG-a, dakle za nekakvih 70 milijardi kubika. Za razliku od toga, 150 milijardi kubika je bilo uvoz iz Rusije. Mm-hmm. Dakle, mi smo sa ovim LNG-om, povećanjem LNG-a, pokrili 50% potrošnje ruskog plina. Ako gledamo s druge strane opet, vidimo da je ta situacija danas puno bolja. Nešto je isporučila Norveška više, nešto su druge zemlje, Alžir i ostale zemlje, tako da smo došli do toga da ipak ovu jedan dio ruskog plina se zamijeni. Ali isto tako, kao što ste spomenuli u samom početku, imamo onu situaciju da će sljedeća zima biti možda teža. Upravo zato što smo ove godine ipak dobivali tijekom ljeta nešto ruskog plina. Išao je kroz sjeverni tok. Sljedeće godine možda neće tog plina uopće biti. Htjeli ste se nadovezati, profesor? Možda razjasniti poziciju Amerike. Amerika je desetljećima imala zakon koji je zabranjivao izvoz energije iz Amerike. Tek pred nekoliko godina su dozvolili izvoz, znate kada? Kad su procijenili da su njihove geološke i ekonomske zalihe veće nego što će plin u iduća tri desetljeća biti tranzicijsko gorivo i da se mogu naći u situaciji da će im ostati plin koga neće moći realizirati na tržištima po tim cijenama. Mislim, u svakom slučaju. I tad su se otvorili i tad je ova priča krenula i u ovoj situaciji, naravno, mi možemo razmišljati geopolitički i ekonomski što će biti sutra za dvije godine ili pet. Ali u ovom času su Amerikanci spasili situaciju. Recite. Jesu i upravo to o čemu je kolega Vedriš govorio se dogodilo. Onog časa kad su Sjedinjene Američke Države kao posljedica i svoje geopolitičke zarobljenosti na neki način u arapskom svijetu i u arapskoj nafti shvatili da razvojem tehnologije još imaju dovoljno geoloških potencijala za domaću proizvodnju. Sjedinjene Američke Države danas su ponovno najveći svjetski proizvođač nafte na svijetu. Oni proizvode 640 miliona tona nafte i oko 700 milijardi kubičnih metara plina godišnje. I to je proizvodnja koja je nastala zadnjih 10 godina, odnosno porast proizvodnje, velikim ulaganjem u nove tehnologije, u horizontalno bušenje, u takozvanu tehnologiju hidrauličkog frakturiranja, koja ima jedan veliki problem jer silno koristi ogromne količine vode i postoje ekološki problemi, ali rezultat je tu. Amerika je opet najveći proizvođač nafte i plina, otprilike kao vrijeme drugog svjetskog rata. Ajde, profesore, da zaključimo, tko u ovoj energetskoj krizi u svijetu sada najviše profitira? Pa oni koji imaju nafte i plina i mogu ih izvoziti. To su, evo, Sjedinjene Američke Države, to je Saudijska Arabija i onaj kojemu ne rastu uvozne cijene previše, a može dobiti plin koji i naftu koji Rusija neće dobaviti u Europu, a to će biti Kina. I njima paše da ovako situacija potraje. I to će biti zapravo Kina, jer Kina treba ogromne količine i nafte i plina. Recite, evo, pa ćete dobiti reći. Gubitnik je Rusija, jer nakon jednog vala, kad je skuplje prodavala Europi, kad je prestala prodavati, ne može skuplje, ono što prodaje Kinezima Indiji, to je po cijenama koje nadilaze nešto troškove proizvodnje, niti izdaleka nisu burzovne. Evo, završit će gospodin Milatić, ali samo jedno potpitanje, nadovezat ću se već kad spominjete Rusiju. Putin poručuje, Europa će se ove zime smrznuti bez ruskog plina i sad opet šalje poruku, spremni smo slati plin Europi, pa sad isto također spominje taj neki novi opskrbni pravac s Baltika, bi on prema Crnom moru, otvaranje nekakvog novog evropskog čvorišta u Turskoj. Nema nikakvog problema, trgovina je ta koja će sve riješiti. Ovo što smo ovdje rekli, dobavni pravci se definitivno mijenjaju. Imamo mi i Maleziju, i Katar, i Alžir, i sve ostale dobavne pravce. A ovo što je, kad je u pitanju Rusija, oni sada mogu izmišljati neke nove pravce, ali
ti pravci će biti uvijek u nekom drugom redu, ali obnovljivi izvori su rješenje za neovisnost Europe. I kad Putin jedan put ode s vlasti, kad se smiri situacija, opet se mi vratimo u ruskom plinu. Dugoročno da. Ja bih dodao još za Hrvatsku je rješenje ipak činjenica da njezinom deindustrializacijom mi zapravo trebamo jako malo energije, imat ćemo je dovoljno. Po cijenama kakvo da tržište. A kad ta ćemo valjda preći na taj vodik? I to je točno. Znači. Prvo da u električnoj energiji mi budemo neovisni. Da. To je gospodo, hvala vam puno na vašoj večerašnjoj analizi. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Ja pozdrav.